Danas ću vam pokazati najbolju prihranu za rajčice i krastavce od samo dva sastojka koja su prirodna i nema kemikalija. Rajčice zahtijevaju kvalitetnu prihranu kako bi rađale bogate plodove. Osim toga, pri sadnji rajčica važno je odabrati sunčano mjesto s najmanje 6 do 8 sati sunčeve svjetlosti dnevno, što će osigurati zdrav rast biljaka i obilnu berbu plodova. Tlo treba biti dobro drenirano i bogato organskom tvari kako bi se osigurali optimalni uvjeti za razvoj korijena i biljaka. Redovito zalijevanje, pravilna prihrana i zaštita od štetočina i bolesti ključni su za uspješan uzgoj rajčica i postizanje visokih prinosa. Sada ću vam pokazati organsku prihranu koja se meni pokazala kao najbolja. U 300 ml tople vode dodajte 100 ml svježeg mlijeka koje je izuzetno bogato hranjivim tvarima. Bogato je kalcijem, kalijem i fosforom i aminokiselinama. Također mlijeko pomaže biljkama u borbi protiv gljivičnih bolesti poput pepelnice i plamenjače. Najbolje je svježe kravlje mlijeko bez aditiva. Drugi sastojak je jedna žlica suhog kvasca koji potiče brži razvoj korijena i plodova i jača imunitet. Hranjive tvari prisutne u kvascu potiču rast i razvoj biljaka, uključujući proteine, vitamine B kompleksa te minerale kao što su željezo, magnezij i cink. Temeljito promiješajte dok se potpuno ne otopi u vodi. Ako želite, dodajte jednu žlicu šećera kako bi se ubrzala fermentacija i dala biljkama potrebna energija u najvažnijoj fazi stvaranja plodova i cvjetova. Ostavite u vodi par sati. Razrijedite sa još 3 litara vode. Možete zalijevati ili prskati biljke svaka 2 tjedna. Prijatelji, pogledajte i naš sljedeći video na vašem ekranu. Bilo bi nam i drago da se pretplatite na naš kanal. Hvala vam puno. Pozdrav!